slatka fantazija sastojci biskvit. 9 jaja 9 kašika šećera 5 kašika brašna 2 kesice praška za pecivo 3 kašike kaka fil 400 g čokolade 400 ml slatke pavlake premaz 2 šake višanja 3 čašice likera višnjevča 2 kašike meda ukrašavanje 150 g čokolade 50 ml slatke pavlake priprema prvo praviti fil. Staviti slatku pavlaku i čokoladu da provre i ohladiti. Pre stavljanja fila na biskvit staviti na 5 minuta u zamrzivač i izraditi mikserom oko 5-10 minuta. Biskvit. Umutiti belanca u sneg. U drugoj posudi umutiti žumanca sa šećerom, pa dodati belanca i kašiku po kašiku brašna i kaka. Na kraju umešati ručno dva praška za pecivo. Podeliti na tri dela i peći oko 10 minuta svaku koru na 200 stepeni. Prema se pravi tako što se sve umuti u blenderu. Kad se ohladi biskvit i fil, ređati po redu, biskvit prema fil, biskvit prema fil, biskvit prema fil oko cele torte. Otopiti čokoladu pa preliti preko cele torte. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.